pa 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 dragi gledaoci i dragi posjetioci. Dobro veče i dobro nam došli na posljednje nadmetanje, na finalno nadmetanje u ovogodišnjoj seriji našoj Jadranskih susreta. U ovogodišnjoj seriji petogodišnjeg ciklusa Jadranskih susreta natjecale su se ekipe gradova i otoka Srednjeg Jadrana. Prethodnih godina bili su to Slovensko primorje, Istra i Kvarner, te Hrvatsko primorje i otoci Sjevernog Jadrana. Sljedeće godine bit će to Južna Dalmacija i Crnogorsko primorje. A onda 1982. godine očekuje nas veliko finale, kada će se sastati ekipe 8 finalista iz 4 zona. No, vratimo se Biogradu na moru, našem marljivom domaćinu koji je uložio sve svoje snage da bi ovogodišnji Jadranski susreti ovoga ljeta bili svima nama što ugodniji doživljaj. Izvanredni ambijent stare Biogradske luke i izuzetno lijepo vrijeme u proteklih 7 tjedana bez jednog kišnog dana stvarali su iz emisije u emisiju izvanredne uvjete za održavanje ovih naših tradicionalnih Jadranskih susreta. Večeras će se u igrama snage i spretnosti i pomoračkih vještina sastati ekipe Pirovca i otoka Brača. I evo, vi ćete ih ovog časa vidjeti u naš poligon, na naše borilište, predvođena svojom limenom glazbom, ulazi ekipa Pirovca. Ekipa Pirovca, vodrena brojnim svojim navijačima, ovdje u Biogradskoj luci. Ekipa Pirovca koja je za sve nas i predstavljala malo iznenađenje. Mali gradić nedaleko od Biograda, izuzetnim zalaganjem, sjajnim borbama i nadmetanjima plasirao se zasluženo u finale ovogodišnjih Jadranskih susreta. Žarom na naš teren ovoga časa ulazi ekipa otoka Brača, predvođena svojom imenom glazbom. Brač je postao drugi finalist nakon anulirana susreta između Trogira i Omiša. Ekipa otoka Brača u svom je prvom nastupu bila rezultatski neporažena, a istakla se naročito svojim pristupom jadranskim susretima, afirmirajući duh dobre volje i prijateljstva koji je uvijek resio naše jadranske susrete. Na čelu ekipe Pirovca nalaze se i ovog puta naši stari znanci, kapetan ekipe Željko Šinkić i predstavnik Pirovca drug Gulan. Izvolite. A predstavnici Brača također su već spremni i čekaju da nam se pridruže. To je kapetan ekipe Tomislav Fijan i predstavnik otoka Brača drug Petar Radić. Dobroveče, dobrodošli. Izvolite. Najprije će nam nekoliko riječi reći drug Vinko Gulan, predstavnik Pirovca. Najljepše zahvaljujemo gradu domaćinu Biogradu na moru na srdačnom prijemu i bodrenju Pirovca. Zatim zahvaljujemo televiziji Zagreb koja je ovim igrama rasprostranila sport na moru. Dalje, zahvaljujemo radnim organizacijama kao i društvenim organizacijama koji su sa svojim darovima i omogućili da se veliki dio omladine bori i njeguje u sportskom duhu. Dalje, ekipi Brača, našeg lijepog Brača sa mnogo mjesta uvala i uvalica, želim dobrodošlicu kao i fair, da se pokažu kao fair, dobri i pravi borci. Bolji neka pobjedi,
Hvala. Prave riječi, druže Gulam. Druže Radiću, kako glasi vaša poruka? Nakon izvjesnih okolnosti i peripetija, za koje mi Bračani nismo krivi ni dali povoda, prihvatili smo poziv televizije da učestvujemo u završnoj priredbi Jadranskih susreta. Smatrajući da je to ipak samo igra i nadmetanje, vrlo korisna za susrete sa našim susjednim Pirovcem i ostalim mjestima s kojima smo se takmičili. U ime Skupštine općine i stanovnika našeg otoka, najsrdačniji i lijep pozdrav gradu domaćinu i Biogradu na moru, našim dragim Pirovčanima i simpatičnoj njihovoj ekipi, mnogo srdačnih pozdrava i mnogo uspjeha u večerašnjoj završnoj priredbi. Ja im poklanjam ovu vazu jer je Bračanin oličenje kamena za trajnu uspomenu na ovu završnu priredbu. Izvolite. Naravno, i predstavnici Pirovca imaju poklone. U ime grada Pirovca, grado Braču, Pirova zdariva Dubores, našeg poznatog umjetnika Ante Belamarića. Autor će sam predati dar. Sretan sam i ponosan da je došlo do ovih susreta i želio bi ovakav jedan širi razvoj bratske saradnje naših gradova, ne samo to, zahvaljujem ujedno i televiziji, da bi se to proširilo i na naše unutrašnje zagorske krajeve, da budemo što jači u fizičkoj kulturi i trebamo čestitati svim našim rukovodiocima koji su omogućili ovako lijepe susrete i zahvaljujem se svima, ko bude bolje nek pobjedi. Tako je. Duže Šinkiću, još nešto? Također, kao kapetanu Brača poklanjam Dubores, isto našeg majstora Ante Belamarića, to je reljef Pirovca. Dobro. Eto, a sada kad je bila riječ o rukovodiocima, da pozdravimo još jednom u našoj emisiji, zahvaljujemo što ste nas ponovno posjetili, predsjednik Skupštine općine Biograd na moru, drug Mladen Buljevac. Dobro večer, dobro nam došli. Dragi gledaoci, dragi gosti, iz srdačne pozdrave iz Biograda na moru, iz ove stare luke, iz ovog divnog ambijenta od koga smo počeli prije 7 tjedana ove prenose. Kao i protekli 6 prenosa i ovaj 7. upoznali smo vas sa historijskim bogatstvom ovog grada i općine, upoznali smo vas sa prirodnim i ostalim prirodnim bogatstvima ove općine i grada, upoznali smo vas sa turističkim kapacitetima i potencijalom ovog grada i općine, sa divnim plažama koje ne uzalud imaju epitet najrazvijene obale ovog našeg Jadrana. Nadalje, pozdravljam i zahvaljujem za uspješnu saradnju na promicanju ovih divnih jadranskih susreta svim ekipama do sada, posebno televiziji televizije Zagreba, koja je nemalo uložila truda da ovi susreti budu što bolje uspiju. Još jednom, iz starodrevnog Biograda na moru, svima lijepe pozdrave i ugodnu večer. Hvala, druže Buljevac. Hvala lijepo. Eto, ja vas lijepo molim, kapetane i predstavnike, da zauzmu svoja mjesta. Jedni uz stol naše komisije, drugi uz svoje ekipe. A mi ćemo reći još jednom ono što obično kažemo na početku, a to da je naš surrealizator i ovog puta, naš stari znanac također, tekstilni kombinat Interplet iz Brčkog. U međuvremenu, vidite, tu su Vlado Mahovlić. Dobro večer. I Stanko Kučan. Dobro večer, želim. Naši suci koji će i večeras, da tako kažem, dijeliti pravdu, a uz njih će regularnost natjecanja pratiti i Komisija Jadranskih susreta u kojoj se i večeras nalaze drugovi Makečić i Goluža, autori i urednici ove emisije, pa zatim predstavnici gradova natjecatelja i predstavnik Saveza za fizičku kulturu Hrvatske, Željko Ivančević. Thank you.
Evo nas na startu naše finalne veslačke regate. Ekipe 8 naših mjesta natjecale su se u ovoj disciplini gdje ne prevladava samo snaga i vještina, nego i kormilarenje mornaričkim puterima, jedna posebna vještina koju treba izvježbati, kao što nam uvijek kaže naš kapetan Cimović, stručni suradnik naše emisije i profesor na Interfakultetskom saobraćenom studiju Sveučilišta u Zagrebu. Kapetane Cimoviću, kažite nam kakva je večeras staza i koja je inače karakteristika ove regate bila? Veslačka regata inspirirana je našim pomoračkim tradicijama. Međutim, ona je i smotra obučenosti ekipa u upravljanju i manevriranju čamcima, što je od posebnog značaja za opće narodnu odbranu na moru u našim uvjetima. Odlike ovogodišnje regate bile bi ukratko sljedeće. Posade su vrlo dobro osposobljene orijentaciji plovidbi noću i posebno ovim teškim pašmanskim uvjetima gdje se mijenjaju iz jedne regate u drugu. Drugo, dinamika manevriranja u izvršenju posebnih zadataka u Filip Jakobu i u Tkonu pokazala je da su posade vrlo dobro obučene i da to svoje znanje vješto koriste u manevriranju za izvršenje određenog zadatka. A posebno želim da napomenem da drugarstvo, jedno primjerno nadmetanje među ekipama, treba da služi svakome na čast. Hvala vam lijepo. A sada vas molim da nam objasnite večerašnju stazu. Vesla se iz Biograda za Filip Jakov. Staza je dugačka 1,5 nautičku milju, to znači oko 3000 metara. U Filip Jakovu posade izvršavaju poseban zadatak i ko prvi dođe, jasno da ima prednost u izboru i poklona koji je za to zaslužio. Da ponovimo bodovanje za svaki slučaj, ako netko nije do sada gledao ili slušao? Bodova je nepromijenjeno. Ko prvi prođe kroz cilj, 6 bodova. Drugi čamac, ako prođe unutar 1 minute kroz cilj, dobija 2 boda. Sada da predstavimo i čamce. Pogledajmo, desno je čamac s veslačima Brača i čamac ima žuto svjetlo. Voditelj čamca je Lovre Kalašić, a kormilar Marko Marović. Lijevo je čamac s veslačima Pirovca. Čamac ćemo prepoznati po plavom svjetlu. Voditelj je Ivan Teković, a kormilar Ivo Vukman. Zimoviću, molim vas, dajte posljednji puta u ovoj našoj seriji znak za start veslačke regate. Bude sretna. Pripremite se za start. Ravno vesla. Pozor! Ovoga časa regata je krenula pašmanskim pjesnacem prema Filip Jakovu. A mi ćemo po starom običaju uključiti našu kameru u Filip Jakovu na okretištu gdje se nalazi naš reporter Drago Čulina. Drago, dobroveče. Dobar vam večer iz Filip Jakova, koji je prije 7 tjedana srdačno i prijateljski primio i srdačno i prijateljski se oprašta večeras od Jadranskih susreta. Pokloni što su ih pripremili Filipjanci i danas govore o izuzetnoj gostoljubivosti ovoga lijepog turističkog mjesta, a predstavljaju istovremeno i zaštitni znak plodova rada ovdašnjih marljivih poljoprivrednika. To su pršut, tu je vino, zatim kruh ispod peke, pripremljen onako i spreman da ga se odnese u polje težacima kao nekada prije pojave poljoprivrednih industrijskih alatki i poljoprivrednih strojeva. Ovi artikli nedvojbeno govore i simboliziraju, ovi artikli, da još jednom kažem, svakako simboliziraju jedan plod, jedno bogatstvo ovoga poljoprivrednog kraja, a dobit će ih onaj, moći će birati tko prije i ovoga puta dođe u Filip Jakov. Inače da kažem da su ovi artikli isto tako simbol dobre opskrbljenosti ovoga poljoprivrednog i turističkog područja, jer u dosadašnjem toku turističke sezone nije zabilježena niti jedna najsitnija pritužba na opskrbu u ovom mjestu, a do sada, iako se nalazimo tek na polovici mjeseca kolovoza, oboren dosadašnji rekord u turističkom poslovanju za više od 10...
biti rekord u nastavku ove sezone, zapravo do kraja ove kalendarske godine biti još popravljen, možemo tek naslutiti, jer iako se nalazimo, u prvom redu u špici sezone, a osim toga u ovom trenutku na ovom području, na području Filipjakova, boravi više od 5000 gostiju, što stranih, što domaćih. Ovdje na ovom prostoru inače vlada vrlo svečarska, lijepa atmosfera, atmosfera jedne fešte. Tu je nekoliko stotina posjetilaca koji sada mašu, mislim da se to može i osjetiti. A isto tako regata koja ovamo dolazi na okretište izazvala je, bila jedan lagani izazov za mnoge vlasnike brodica koji su ovamo na neki način ili doplovili ili čak doveslali da bi ukrasili prostor, da bi uljepšali ovaj dekor ovim veslačima i natjecateljima u čast. Inače, na zidovima se na kuća nalaze tepisi koji su ovdje izrađeni u kućnoj radinosti, koji su izvješeni na prozore kao u vrijeme velikih fešta, velikih svečanosti, a neki Filipjanci su čak smatrali zgodnim da odigraju partiju briškula na terasama svojih kuća ili pod uličnom rasvjetom, kao što to čine u vrijeme velikih fešta. Ja te fešte često ponavljam da bih rekao kako imamo puno elemenata te fešte, ali koji u isto vrijeme govore i o tome da je Filipjakov živio sa Jadranskim susretima u proteklim tjednima, i ne samo Filipjakov, već i druga mjesta koja se od Jadranskih susreta danas vrlo srdačno i vrlo prijateljski opraštaju. Ona mjesta koja su uz more ili na otocima, pa i ona mjesta koja su u zaleđu. Tako je iz kontinentalnog dijela općine upravo jedan poljoprivrednik, zove se Vlado Birkić, donio ovamo ovaj poklon, to je ovaj kruh koji je omotan u rubac ili kako se to ovdje kaže facol. Opraštamo se dakle večeras od Jadranskih susreta i ovdje u Filipjakovu, međutim aktivnosti uz more neće nikako ovime prestati. Održat će se 7. sljedećeg mjeseca, dakle 7. rujna, održat će se susret boraca i omladine. Biće to 7. tradicionalni susret boraca i omladine, općina Biograd na moru, Šibenik, Benkovac, Gračac, Obrovac i Zadar. Istovremeno održat će se i proslava Dana ratne mornarice i pomorstva Jugoslavije, a u vrijeme glavne proslave, glavne proslave bit će položeno cvijeće u Pašmanski kanal palom pomorcu i bit će otkrivena spomen obilježja u Crvenoj luci i u Tkonu kao simbol održavanja pomorskih veza ovdje u Pašmanskom kanalu u vrijeme narodno-oslobodilačkog rata. Nakon starta veslača, mi smo već upravo nestrpljivi da krenemo sa drugom našom igrom. Gradit ćemo brvi. Gradit ćemo brvi, momci grade brvo, od plutače do plutače. I omogućavaju djevojkama da prelaze s plutače na plutaču, nose korpe sa jajima. Vrijeme predviđeno za igru je 4 minute, a donosi pobjedniku 4 boda. Priprema, pozor. Eto, počela je borba za prve bodove u večerašnjoj emisiji. Počela je borba koja će potrajati 4 minute ako djevojke i mladići jedne i druge ekipe ne budu spretni i brži. Vidite o čemu se radi, malo prije to objasnio i Vlado Maković. Dva mladića za svaku ekipu skočeni su u more sa takozvanom brvi, sa jednom daskom koju postavljaju između plutača, odnosno spajaju plutače tom daskom. Vidite, djevojke su sada prešle sa jedne plutače na drugu, zatim će momci tu istu brv, odnosno dasku, premjestiti do sljedeće plutače, pa onda do četvrte i sa četvrte napokon na obalu gdje se nalazi postolje u koje treba postaviti jaja. Čuli ste, djevojke na glavama nose košare s jajima. Svaka ima 150 jaja u svojoj košari, a na obali ovdje na postolju imamo 150 rupa u koje treba postaviti ta jaja. Naravno, ekipa koja bude uspješnija i koja bude napravila manje kajgane, da tako kažemo, a bude i brža pri tome, ona će osvojiti, kao što rekao, prve bodove. Glasni su i bučni navijači jedne i druge ekipe, koji, razumije se, imaju razloga da bodre svoje miljenike i miljenice, jer ovo je finalni susret, ovaj susret donijet će nam pobjednika ovogodišnje serije Jadranskih susreta. Čini se da su, ne samo da se čini, nego Pirovčanke imaju malu prednost, Pirovčanke, ali oprezno, jer jaja su, znamo, krhka i treba pripaziti da se što više čitavih jaja donese na obalu, odnosno da se postave na određeno postolje.
Pirovac ima prednost, Pirovac ima prednost. Bračanka je sada treća došla na posljednju plutaču, a Pirovčani postavljaju brv sa posljednje plutače na kopno. Evo, postavljena je jedna strana, postavlja se druga strana brvi. Evo ga i Pirovčanke će sada biti na obali po skliskoj brvi, spretno do obale, do postolja na koja treba postaviti jaja. Energično i temperamentno bodrene i požurivane od strane svog kapetana Željka Šinkića, Pirovčanke evo stavljaju jaja u određena mjesta. Evo sada i Bračanke, koje istina nešto malo smirenije i sporije obavljaju zadatak, ali ima još vremena, ima još vremena. Za sada je prednost na strani Pirovca, mora se priznati, ali i Bračanke su sada požurile i vrlo spretno obavljaju svoj dio zadatka. Evo, meni se čini upravo nevjerojatno da ni jedno jaje nije razbijeno. Nije izgubljeno, izgleda, niti jedno jaje. Evo, suci isto imaju pune ruke posla, promatraju jednu pa drugu. Evo, Pirovac je gotov. Još jedna mala kontrola. Još jedna mala kontrola, da vidimo što se dogodilo. Evo, Bračanke su nastavile obavljanje zadatka. Da vidimo. Da vidimo. Ko ima više jaja na postolju, ko je bio brži. Sada ćemo to provjeriti, prekontrolirati i donijeti odluku. Evo, sada ćemo dobiti rezultat. Na strani Bračanki jedno jaje nedostaje, jedno je slomljeno. Na strani Pirovčanki dva jaja nedostaju. Rečeno je da se broje samo čitava jaja, dakle otprilike bi to bilo izjednačeno, ali sada ćemo čuti temperamentni Šinkić protestira, no evo dobit ćemo ipak sada odluku i čuti tko je osvojio prve bodove. Vlado. Evo, samo trenutak. Jedna mala konzultacija i dobit ćemo odluku. Naravno, uzbuđenje je preveliko i želja za bodovima, za prvim bodovima u večerašnjem finalu prevelika, pa nije ni čudo da se želi stvar raščistiti do kraja. Evo nam odluke. Čujemo? Bilo je malih problema, ali da ne pravimo odmah probleme na početku. Sve je bilo uredno i lijepo precizirano. Brojimo jaja donijeta na cilj. Tako je. 150 jaja je bilo, 148 je donijela jedna i druga ekipa i dijelimo bodove. Evo dakle, podjela bodova u prvoj igri. Koliko je ova igra donosila bodova? 4 boda, dijele se svakoj ekipi po 2 boda. Lijepo, pravedno, neriješeno, 2:2 nakon prve igre. Počelo je zaista uzbudljivo i moram vam priznati da je dosta toplo ovdje. Atmosfera je zaista vruća. Međutim,
S obzirom da za dva dana počinje nogometno prvenstvo, mislim da će se duhovi uzbuđivati od sada nadalje na toj sportskoj grani. A naša igra nogometne majstorije mislim da je upravo prava predigra za to predstojeće nogometno prvenstvo. Stanko, kako će se odvijati ove naše nogometne majstorije na našem terenu? Po tri igrača sa svake strane, brat će startati prvi, na tri početne pozicije, vode loptu, gađaju prema vratima, brojimo brojeve u umbrijanim poljima, kojima više, to je borba za dva boda. Daj, sudac Stanko, smjesti. Ovdje vlada paklena galama i ne možemo razumjeti ni vlastitu riječ. Još zadnje upute igračima i onda čekamo znak za start. Stanko, može? Priprema. Pozor. Evo, krenule su naše nogometne majstorije. Momci moraju voditi loptu da bi je na kraju ubacili u vrata, u numerirana polja.